Ja sam nezavisan, ja nisam član SDP-a više. SDP je jedina stranka u kojoj sam ikada bio član. Sa Možemo sam izašao na prethodne izbore kao nezavisni, nezavisni sam i ostao. Ako budem izabran, ući ću u SND, političku obitelj, dakle to je politička obitelj kojoj pripadaju socijaldemokrati, jer ja jesam također, pripadam, imam socijaldemokratski svjetonazor i to je uvijek bilo tako, to se nije mijenjalo. Imao sam priliku učiti i o politikama zelenih u posljednje 4 godine, mislim da je to jedno vrijedno iskustvo i planiram ga također naravno u svom radu i primjenjivati. A SDP zapravo će imati svoje promjene i mislim da je zapravo prerano. Bilo bi neprimjereno da ja kao nestranačka osoba o njima govorim, ali imaju svoje procese koji će ići.